Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli na sat hrvatskoga jezika u šesti razred. Tema je biti online drugi dio. Šutiš, stalno šutiš. Nakon ove video lekcije moći ćete objasniti vlastito razumijevanje pročitanog ulomka, prepoznati različite obrasce ponašanja likova, izdvojiti podatke koji se odnose na izgled i ponašanje likova. Što vam je potrebno za rad? Pribor za pisanje, bilježnica, računalo, tablet ili mobitel, roman Melite Rundek Hi, ja sam online, kojemu možete pristupiti putem poveznice ili putem QR koda. Video zapis možete u bilo kojem trenutku zaustaviti da biste riješili zadatak, ponovo preslušali ili zapisali sadržaje, a zatim nastaviti. Ja volim svoj kompjutor jer u njemu žive svi moji prijatelji. Rečenica je anonimnog surfera valovima interneta. Ovo je citat s prve stranice romana Hi, ja sam online. Što mislite? Što će biti tema romana ovakva naslova? Prokomentirajte ovaj citat. Možete li se poistovjetiti s anonimnim surferom? Kakav je to surfer? Gdje surfa? Naša je spisateljica dobila tajanstveno pismo od svoga čitatelja. Njegov se najbolji prijatelj zaljubio u djevojku koja ga ne primjećuje. Kako to da jedna djevojka ne primjećuje momka ovakvih osobina? Bio je poseban, jedini svoje vrste, povučen, tih, miran i dobar. Gizmo je bio vrlo fotogeničan i zanimljiv lik, poput svog imenjaka iz filma. I doista, Gizmo je bio vrlo pristao, najzgodniji u prvom C. Tamne kose, zelenih očiju i dugih trepavica koje su mu davale tajanstven izgled. Izgled manekena s naslovnica modnih časopisa. Nije bio ni glup, sasvim sigurno nije. Sada zamislite povučenu osobu nadimka Gizmo. Što nam nadimak govori o osobi? Što točno znači Gizmo? Saznat ćemo slušajući, čitajući poglavlje Šutiš, samo šutiš romana Hi, ja sam online, Melite Rundek. Šutiš, stalno šutiš. Gizmo je bio iz roda gremlina. Tako je znao ponekad reći. Gdje se može nabaviti netko poput njega? Nigdje. Bio je poseban, jedini svoje vrste. Povučen, tih, miran i dobar. Imao je velike, osebujne oči. Nije, međutim, bio pretjerano dlakav, osim po glavi i možda po nogama. Hraniti ga se moglo i poslije ponoći, iako je rijetko jeo u to vrijeme. Moglo ga se i polijevati vodom, ali ne pretjerano, jer bi se sigurno naljutio. Danje svjetlo i nije previše volio, više polumrak svoje sobe. Gizmo je bio vrlo fotogeničan i zanimljiv lik, poput svog imenjaka iz filma. Šutiš, stalno šutiš i otvaraš usta kao riba, rekao je praćka Gizmo. Naslonjen je na klupu u školskom dvorištu, motrili su djevojke iz prvog A kako provode vrijeme za odmorom. Bio je to razred prepun lijepih djevojaka, sve jedna ljepša od druge. Ali Ines je bila najbolja. Barem je tako Gizmo mislio dok je prolazila pored njega, sva nekako posebna. Bakrene kose, tamnih očiju, usnica obojenih crveno. Imala je prekrasnu mini suknju, pa su njene lijepe noge promicale kao noge kakve balerine. Ines. Tajanstvena Ines. Išli su zajedno u školu, a viđao ju je i u kvartu, stanovala je negdje blizu njega. Bila je doista zgodna. Oko nje su se motali i stariji dečki, ali ni na koga nije obraćala pozornost. Dosadni su, govorila je prijateljicama i zabacivala svoju prekrasnu kosu. U školi je bila poznata kao poetesa. Pisala je pjesme na blogu. Iako nije volio pjesmuljke, Gizmo se u nekoliko navrata zaletio na bloger da vidi što ona piše. Bio je oduševljen. Pisala je snažno i bez patetike. Još se danas sjećao pjesme Šutnja. Naravno, otvorio je usta da joj nešto kaže, jer ga je pogledala čarobno i ravno u oči. Bio bi red da joj nešto kaže. Nešto duhovito, nešto osobito, nešto zbog čega bi pala s nogu i zaljubila se u njega zauvijek. Da, ali da je barem netko drugi, drugačiji. Nikad nije bio od velikih riječi. Jednostavno nisu izlazile iz njega. Misli, njih je imao mnogo, jako mnogo, ali riječi,
gdje su se izgubile riječi? Negdje je pročitao da su glava, srce i jezik povezani. Kod njega sigurno nisu bili. Glava je mislila svoje. Ines je najzgodnija u školi. I puna šarma. I duhovita. Oh, kakva cura. Srce je drhtalo i izjašnjavalo se protiv pogleda netremice uprtog u Ines. Voliš je, ali tate neće htjeti, govorilo je srce. Pa ti si muta. A jezik? Jezik nije govorio ništa. Kao što je dobro primijetio Pračka, Gizmo je samo otvarao usta, kao riba na suhom. Ines, upitao je Pračka i gurnuo ga laktom u rebra. Pa pogledala te, zašto je nisi nešto rekao? I zazviždao je za nekom drugom djevojkom. Pračke je to polazilo za rukom, iako trenutačno nije imao djevojku, što je bilo čudno. Zašto nije? Zašto nije? Pa tebe treba voditi logopedu, smijuljio se Pračka. Zafrkavao ga je. Suživanje. A zašto ti nisi ništa rekao? Izrekao je Gizmo napokon s dramskom stankom u sredini. No dobro, Pračka ga je zafrkavao, ali bio je njegov najbolji prijatelj i bio je iskren. Prvo, nije mene pogledala, konstatirao je. A drugo, priroda je bila nepravedna. Ti si zgodniji od mene. I doista, Gizmo je bio vrlo pristao. Najzgodniji u prvom C. Tamne kose, zelenih očiju i dugih trepavica koje su mu davale tajanstveni izgled, izgled manekena s naslovnice modnih časopisa. Nije bio ni glup, sasvim sigurno nije. Ali što mu je sve to vrijedilo kad nije znao govoriti, šaliti se? Zapravo nije da nije znao, ali možda tek s Pračkom ponekad. Pračka je bio njegov najbolji prijatelj. Gizmo je šutke gledao u pod. Tamnilo njegovih trepavica zastiralo je oči koje su bile odsutne i jadne i beznadne. Što ćeš učiniti? Pitao ga je Pračka, lupno ga po leđima. Mislio je naravno na Ines. A Gizmo je sasvim nenadano i neprikladno rekao. Kupit ću kompjutor. U dvorištu je bila vreva. Gomila iz škole grupirala se po razredima. Oni iz četvrtog razreda uvijek su bili na klupama. Takva je bila hijerarhija. Stalno su stariji smjeli sjediti. Ostali su stajali. A Gizmo i Pračka uvijek su bili po strani, zadubljeni u svoje razgovore. Pračka je žmirnuo, ali nije komentirao. Tko će pratiti tijek Gizmovih misli? Uostalom, Gizmo je oduvijek volio računala. Novi? Da, onu staru krntiju daću bratiću. Na njemu se više ništa ne može. Dao je svoje i sad je ograničen. Gizmo je napravio gadljiv izraz lica. Dobro, rekao je Pračka, ne previše uvjeren u to. Staro je računalo bilo sasvim solidno. Gizmo je oči upro u nebo. Vidio je kovitlac čudnih bijelih oblaka i jedan crn i vraški velik u daljini. Jedva čekam. Imam velika očekivanja od njega, rekao je. Nije ni slutio da baš u tome trenutku njegovo novo računalo u dijelovima leži na stolu majstorove radne sobe. Pračka je slegnuo ramenima. Gizmo je volio računala. S njima se dobro snalazio. Začulo se zvono za početak sata. Štreberi su odmah pohitali, a ostali su samo dizali pogled. U dvorištu se smračilo. A bolje išta nego ništa, rekao je Pračka. Iako je teško dobru curu zamijeniti mrtvim strojem. Idemo, sprema se oluja. Teška kap kiše pala je Gizmaču na glavu. Majstor se spremao uključiti računalo. Gizmo je ustao i krenuo prema školi. Pračka za njim. Ah, Pračka nije ništa razumio. Kako vam se svidjelo poglavlje koje ste čuli, pročitali? Što mislite, zašto je naslovljeno šutiš, samo šutiš? Zato što je glavni lik Gizmo šutljiv, povučen i nema hrabrosti obratiti se djevojci koja mu se sviđa. Kakvim osobama pridjevamo opis šutljivosti? Osobama koje vole šutnju više nego razgovor. Ona je njima važan dio komunikacije kao nekima govorenje. Je li vam se svidio glavni lik Gizmo? Što vam je simpatično u njegovu ponašanju, razmišljanju? Pročitat ćemo citate u kojima je opisan Gizmov izgled. Bilježite ključne riječi u svoje bilježnice. Na temelju riječi koje sada zapišete, pisat ćemo portret u sljedećoj video lekciji.
Kakav je fizički izgled Gizma? Imao je velike osebujne oči. Nije međutim bio pretjerano dlakav osim po glavi i možda po nogama. Gizmo je bio vrlo fotogeničan i zanimljiv lik, poput svog imenjaka iz filma. I doista, Gizmo je bio vrlo pristao. Najzgodniji u prvom C. Tamne kose, zelenih očiju i dugih trepavica koje su mu davale tajanstven izgled, izgled manekena s naslovnica modnih časopisa. Tamnilo njegovih trepavica zastiralo je oči, koje su bile odsutne, jadne i beznadne. Koje ste riječi zabilježili? Tamna kosa, zelene oči, velike osebujne oči. Nije bio dlakav, izgled manekena, vrlo pristao, duge trepavice, fotogeničan i zanimljiv, odsutne, jadne i beznadne oči. Otkrijte kakva je Gizmo osoba. Gizmo je bio iz roda gremlina, tako je znao ponekad reći. Gdje se može nabaviti netko poput njega? Nigdje. Bio je poseban, jedini svoje vrste, povučen, tih, miran i dobar. Hraniti ga se moglo i poslije ponoći. Iako je rijetko je u to vrijeme. Moglo ga se i polijevati vodom, ali ne pretjerano, jer bi se sigurno naljutio. Dan je svjetlo i nije previše volio, više polumrak svoje sobe. Gizmove osobine. Tih, poseban, povučen, dobar, ne voli dan je svjetlo, miran. Na koji način Gizmo razmišlja o sebi? Da je barem netko drugi, drugačiji. Nikad nije bio od velikih riječi. Jednostavno nisu izlazile iz njega. Misli. Njih je imao mnogo, jako mnogo. Ali riječi? Gdje su se izgubile riječi? Negdje je pročitao da su glava, srce i jezik povezani. Kod njega sigurno nisu bili. Gizmo o sebi. Želi biti netko drugi, drugačiji. Ima puno misli. Smatra da nije od velikih riječi. Na koji način Gizma doživljava njegov najbolji prijatelj Pračka? Šutiš, stalno šutiš i otvaraš usta kao riba, rekao je Pračka Gizmu. Pa tebe treba voditi logopedu, smijulio se Pračka. Zafrkavao ga je s uživanjem. Priroda je bila nepravedna, ti si zgodniji od mene. Pračka u Gizmu. Smatra ga šutljivim, šali se na njegov račun. Smatra da mu treba pomoć logopeda. Misli da je Gizmo zgodniji od njega. Usporedite Gizmino ponašanje u Pračkinom i Inesinom društvu. Glava je mislila svoje. Ines je najzgodnija cura u školi i puna šarma. Srce je drhtalo i izjašnjavalo se protiv pogleda netremica oprtog u Ines. Voliš je, ali tata neće htjeti, govorilo je srce. Ti si mutav. A jezik? Jezik nije govorio ništa. Kao što je dobro primijetio Pračka, Gizmo je samo otvarao usta kao riba na suhom. Ali što mu je sve to vrijedilo kad nije znao govoriti, šaliti se? Zapravo nije da nije znao, ali možda tek s Pračkom ponekad. Gizmo u društvu. Zabavan, voli se šaliti, zna što želi i voli, ili šutljiv, povučen, stramežljiv. Odaberite. Organizirajte podatke koje ste prikupili o Gizmu u obliku grafičkog organizatora. Pokušajte ga skicirati. Što mislite da će se dalje dogoditi? Pretpostavite na temelju sljedećih kadrova. Svoje pretpostavke zabilježite u bilježnice. Provjerite svoje pretpostavke čitajući sljedeća tri poglavlja romana. Procijenite svoj današnji rad. Izdvojila sam ključne podatke o Gizmovu izgledu i ponašanju. Prepoznajem različite obrasce ponašanja lika, kako se Gizmo ponaša u Pračkinom društvu, a kako u Zines.